u općini Stari grad Sarajevo ove godine bit će realizovana 4 kapitalna projekta ukupne vrijednosti 13,3 miliona konvertibilnih maraka, a finansirat će se kreditnim sredstvima Saudijskog fonda za razvoj. Rok otplate ovog kredita je 20 godina, a procjena općinske administracije je da će jedan od ovih projekata, javna podzemna garaža, ostvarenim profitom za nekoliko godina moći otplaćivati cijeli kredit. Postupak odobravanja kreditnih sredstava trajao je više od 5 godina, a 2018. godine konačno su završene potrebne procedure odobravanja kredita na višim nivoima vlasti i proveden javni poziv za prijavu zainteresovanih ponuđača za izvođenje radova na 4 projekta. Izgradnja javne podzemne garaže u ulici Šahinagića preko puta vijećnice, izgradnja sportske sale za osnovnu školu Ethemulabdić u ulici Konak, rekonstrukcija i nadogradnja objekta Doma zdravlja Stari grad i utopljavanje zgrade općine Stari grad. Realizacija ovih projekata počet će u martu, najkasnije početkom aprila ove godine. Zgrada Doma zdravlja Stari grad izgrađena je 60. godina prošlog stoljeća. Uslijed povećanja obima zdravstvenih usluga na prostoru Starog grada ukazala se potreba za proširenjem kapaciteta. Sjeverno i južno krilo nadogradit će se tako da se cijeli kompleks dovede u jednu ravan. Predviđena je i izgradnja lifta uz fasadu u dvorištu, a između odjeljenja planirano je postavljanje dodatnih koridora. Osim toga, rekonstrukcijom Doma zdravlja Stari grad predviđeno je i zatvaranje natkrivenog dijela prizemlja te adaptacija postojećeg prostora, zamjena stolarije, sanacija krova i podruma, utopljavanje objekta. Rok za završetak radova je 6 mjeseci. Rekonstrukcijom Doma zdravlja dobit ćemo više na prostoru jer je došlo do povećanja zdravstvenih usluga na nivou Doma zdravlja Stari grad. Samim tim, neurološki kabinet koji se zbog tog smanjenog prostora već nalazi u Domu zdravlja Centar prebacit će se kod nas. Jedan od najvećih problema je funkcionisanje službe primarne zdravstvene zaštite gdje imamo 6 timova i veoma je skučan i mali prostor. Veoma nam je bitno regulisanje rada predškolske službe. Problem Doma zdravlja je što nemamo komunikaciju lijeve i desne strane, tako da pacijenti često puta koji imaju potrebu za obavljanje više zdravstvenih usluga moraju ići iz jednog dijela zgrade u drugi dio zgrade. Stara i nefunkcionalna sportska dvorana osnovne škole Ethemulabdić bit će srušena, a na njenom mjestu sagradit će se nova, sa većom svjetlom visinom i više prirodnog osvjetljenja, te boljim rasporedom prostorija. Nova sala omogućit će kvalitetnije održavanje nastave tjelesnog odgoja i drugih aktivnosti za gotovo 500 učenika koji pohađaju ovu školu. Osim sportske dvorane, predviđeni su i prateći prostori, kabineti, učionice, slačionice, sanitarije i prostorije za sprave. Novi objekat imat će bolju termičku i zvučnu izolaciju, bolje grijanje, ekonomičniju rasvjetu i drugo. Rok za završetak radova je 5 mjeseci. Fiskulturna sala je smještena u aneksu škole, dakle dodatku. 50. godina je izgrađen taj dio od 5 učionica i fiskulturna sala. Neki objekti koji se nalaze u blizini sale su doveli do toga da je ona zaista u jako lošem stanju. Ona je potpuno nefunkcionalna za izvođenje nastave tjelesnog odgoja. Ja zaista moram izraziti veliko zadovoljstvo u ime svih učenika, u ime 490 učenika naše škole, u ime nastavnika, svih roditelja, zbog toga što je načelnik Hadžibajrić uspio, a znam da radi na tome dosta dugo, pošto se radi o velikim sredstvima, da naši učenici dobiju ovakav jednu sportsku salu, savremenu, modernu, i zaista smo veoma sretni zbog toga. Administrativno sjedište općine Stari grad projektovao je 1978. godine arhitekta Zoran Brož, koji je za svoj rad dobio Republičku borbenu nagradu za najbolje arhitektonsko ostvarenje u Bosni i Hercegovini.
1980. godine zgrada je useljena, ali je njena funkcionalnost oduvijek bila upitna. Ratna razaranja i godine koje su prošle učinile su da je objekat danas nefunkcionalan i ne zadovoljava standarde energetske efikasnosti. Na zgradi će se raditi zamjena otvora, termoizolacija fasade i poda, zamjena kotla i energenata, rasvjetnih tijela i bravarije. Rok za završetak radova je 6 mjeseci. Što se tiče utopljavanja opštine Stari grad, ja moram reći da je to došlo konačno na red nakon 10 godina mog načelnikovanja ovdje u opštini. Nisam namjerno htio možda ranije da ulazim u takve investicije, s obzirom da smo imali puno prečih stvari koje su se trebale uraditi na području naše opštine. Evo, konačno je ova opština došla jer je ona u toku rata stvarno preživjela ogromna oštećenja i devastacije, jer ovdje u tom vremenskom periodu jako često znao boraviti rahmetli predsjednik Alija Izetbegović i ova zgrada bukvalno curi na sve strane. Promjenom vanjske kompletne bravarije, stolarije, utopljavanjem, dakle fasada koja će se također iznova uraditi i sve ono što će se uraditi unutar same zgrade, znači zamjena instalacija, prije svega kanalizacionih cijevi i vodovodni koje su poprilično, moram reći, u toku rata korodirale, jer tada nije bilo vode i onda čim nemate vode dolazi do koroziranja i cijevi i njihovog oštećenja. Naglo dođe voda pa je onda nema po 15-20 dana i više i mjesec i jednostavno to je sve bukvalno sasulo. To su stvari koje će se uraditi. Mi ćemo samim tim imati uz kotlovnicu koja je također planirana ovim projektom jednu sasvim novu zgradu. Prva javna podzemna garaža sa višenamjenskim trgom u Starom gradu bit će izgrađena u ulici Šahinagića, preko puta vijećnice. Podzemna garaža imat će dvije etaže sa 155 parking mjesta, a gradit će se na parceli površine oko 3500 metara kvadratnih. Ukupna korisna površina bit će oko 5000 kvadratnih metara. Nedostatak parking prostora jedan je od najizraženijih problema na prostoru užeg gradskog jezgra, a upravo zbog toga opredjeljenje općinske administracije, predvođene općinskim načelnikom, kao i općinskog vijeća je iznalaženje kvalitetnog rješenja koje će omogućiti dugoročno rješavanje ovog problema. Rok za završetak ovih radova je 6 mjeseci. Što se tiče garaža preko puta vijećnice, one se rade dakle na dva nivoa ispod zemlje sa 155 mjesta, to su ta dva nivoa. Iznad će dakle biti jedan veliki trg otprilike oko 3500 kvadratnih metara sa multifunkcionalnom binom koja će biti prilagođena za sve manifestacije koje se inače održavaju u kantonu Sarajevu, Bosni i Hercegovini, u opštini Stari grad, kao što je Sarajevo Film Festival, Sarajska zima, i ta će bina biti stacionarna, dakle neće biti demontažnog karaktera, što znači da će se uvijek moći koristiti za bilo kakvu vrstu manifestacije i neće se morati izlagati određenim troškovima svi oni koji budu dobivali tu javnu površinu, jer to je ipak trg 3500 kvadrata, sigurno bit će među većima, koji najveći trenutno trg kada se to uradi u kantonu Sarajevo. Pored ova četiri projekta, općina Stari grad će u ovoj godini realizovati infrastrukturne projekte vrijedne više miliona konvertibilnih maraka. Uradit će se popločavanje ulice Štrosmajerova uz uklanjanje starih oštećenih ploča i postavljanje novih od prirodnog granitnog kamena. Završena je tehnička dokumentacija za projekat sanacije kamenih ploča na dijelu ulice Ferhadija, od apoteke Stari grad do slatkog ćošeta. Uklonit će se stare ploče, postaviti armirano betonska ploča i na nju nove kamene ploče. Radit će se i regulisanje oberinske odvodnje. Obje ulice radit će se ove godine, a vrijednost radova koje finansiraju općina Stari grad i Direkcija za ceste je preko milion konvertibilnih maraka.
Na proljeće počinju radovi na rekonstrukciji zgrade Muzičke akademije, a izvodit će se u dvije faze. Projekat će koštati 650.000 konvertibilnih maraka. Radit će se sanacija fasade i oštećenih dekorativnih elemenata, zamjena oluka, stolarije, sanacija krova i utopljavanje. Na Darivi u proljeće počinje izgradnja velikog dječjeg igrališta koje će se prostirati na 1200 metara kvadratnih. Igralište će biti opremljeno dječjim mobilijarom i fitness spravama, a uredit će se i pješačke staze te zasaditi sadnice ukrasnog drveća i grmlja. Ovo je igralište koje će nositi simboličan naziv Park Mira. Uskoro počinju radovi na rehabilitaciji ulica Kovači i Ploča, gdje će se dijelom zadržati kocka, a dijelom će se asfaltirati. Na dionici od Čekrečine džamije do muzeja Alije Izetbegovića u ulici Ploča zadržat će se kaldrma. Od muzeja Alije Izetbegovića do spoja sa ulicama Hadži Amakova i Mustafe Dovađije je predviđeno asfaltiranje. U oblasti komunalnih poslova planirana su značajna sredstva za sanaciju infrastrukture. Skoro 2 miliona maraka ove godine uložit će se u rekonstrukciju kanalizacione i vodovodne mreže na lokacijama ispod Budakovića, ulicama Begovac, Paje i Paje Sokak, na dionici Kamenica, Sulejmana Zolja i dionici Velika Berkuša, Abadžin put. Sanacija i asfaltiranje saobraćajnica i dijelova saobraćajnica radit će se u 28 ulica, a 90% sredstava za realizaciju ovih projekata osigurala je općina Stari Grad. Razvoj i prosperitet općine Stari Grad osnovni su cilj općinske administracije, predvođene općinskim načelnikom Ibrahimom Hadžibajrićem, koji istrajavaju u nastojanjima da općina Stari Grad bude prepoznata ne samo regionalno, nego i šire kao mjesto ugodnog življenja.